se to vezalo uz izgradnju. To je bila ta linijska izgradnja koja to često uništila slike naših gradova, koje sad eto nekako opet pomalo stagnira i popravlja se u tom smislu. Ali ono goruće pitanje, možda novog prostornog plana koje je 2008. Skoro 10. kad je već počet sa radom, nije ni bilo, a umeđu vremenu izniknulo. A to je, kao što je nekoć bilo neplansko širanje urbanih područja, sada prelazi u gotovo neplansko širanje poljoprivrednih područja. To je ona siva zona mješovito od poljoprivrednog i šumskog tla. Tako širenje područja nužno mijenja sliku krajobraza, jednog tradicionalnog krajobraza Hercegovine, koja se vrlo neplanski radi gotovo samo na mjestima gdje to omogućuju neki pravni, pravno-imovinski odnosi u kojima je moguće dati koncesije za takva područja i slično. Meni se čini da je možda najvažnija karta novog plana, karta zaštite krajobraza. Koji su to neki dijelovi u ovom prostornom planu koji su prepoznati kao takvi vrijedni koji bi se kao takav jedan tradicionalni krajobraz trebali štiti? I možda drugo, još vezano uz građevna područja koja to smo nekako više preskočili, možda čisto podaci neki koji je to postotak izgrađenosti i kolika je to planirana buduća izgrađenost obzirom na predviđeni rast stanovništva i razvoj grada Širokog. Da, nemamo ove postotke, nismo čisto izračunali, znači, ukupne površine i postotke izgrađenosti. Što se tiče samih tih građevnih područja, znači, to smo sa službom za prostorno uređenje, ajmo reći, u odnosu na druge općine, baš izrazito pažljivo zapravo određivali koja područja jesu, koja područja nisu za izgradnju. Što se tiče krajobraza, on nije kao takav zaštićen, zaštićen je eventualno nekakvim drugim namjenama, a ovo što se znači, govori se znači, o smilju prvenstveno, zato što ono samo po sebi traži jako velike površine, onda je to jako vidljivo u prostoru. To se sad događa u onoj preostale, znači ostale građevno područje, a biti će na službi za prostorno uređenje biti kontrola šta može, šta ne može. Nema, plan nema mehanizma da bi spriječio sad smilja vamo ili tako. Problem je, pardon, samo malo se navežem, znači s tom zaštitom je problem što sustav zaštite nema nikakvih mehanizama, nema nikakve institucije koja bi uopće pratila i provodila ikakvu zaštitu, čak i onim spomenicima što pričamo, sve to malo nekako u zraku, jel? Jasno mi je, govorim vam o prostornom planu koji je u svojoj biti razvojni plan i ono na što će se sve većina vjerojatno komentara kasnije će biti zašto moja parcela nije u građevnom području, a planirao sam trećem unuku od sad raditi tamo kuću. To je činjenica, ali čini mi se da bi možda prostorni plan, baš zato što sad nastaje u ovome području, mogao dati barem neki poticaj, jer se to na nekoj razini mora izvršiti u ovome trenutku, jer u principu mi svi navijamo da to uspije, ali to nužno mijenja prostor tradicionalni kakav smo mi imali, a nismo sigurni ko će to funkcionirati 10-15 godina. To će ostati on ogoljeni, ogrebani dijelovi teritorija, koji bi se, kad bi se organizirali, mogli biti prekrasne ravnice gotovo nizozemskih tulipana. Da, mogu biti se s pozicije vizura. Iako je teško naći sad tu neku kvalitetu tog terena, pa da bi se rekao, jer sad taj krš nema štiti. To su upravo, nažalost, područje koje onako od uvijek ničem ne služe. Samo eto, sad imamo strojeve koji mogu to područje pretvoriti u obradiva, a to se događa, eto, kako ko u koncesiji uzme, ne znam, 5 ili 50 hektara, neće biti problem je, pa to tu vidimo s glavne ceste kao ono fleku na brdu. Možda ne bi bilo kad bi to bilo iza brda, i je otvoreno pitanje. Imamo spilje. Ona je fantastična priča. I ne može niko reći da je to nevalja, da je glupo što neko od brda napravi tu fleku koja izgleda sad kao da je narušen okoliš, ali ta fleka sutra može biti, ako ne bude išla spilje, može biti voćak, može biti vinograd i može ovo, može ono. Ne smije se stvarati štete, ali ja mislim da to nije šteta, ali treba, koliko ćemo biti sposobni i brzi, nećemo zadugo nuditi rješenja, nego ćemo uvijek ovi investitori biti brži od nas i oni će nas prisiljavati da mi ove naše
Crnogore i patrologu Crnogore na njihovim, zahtjevima i potrebama tržišta. Da je planiran gradski centar za upravljanje otpadom, znači na lokaciji industrijske zone Trn, znači 5 do 10 tisuća metara četvorni, gdje bi se vršilo primarno ili sekundarno sortiranje otpada, izdvajanje, znači iskoristivanje reciklažnog materijala, smanjenje količine otpada za odlaganje. Uglavnom smo ekolozi i štitimo stvari kad se nešto radi sustavno, a ovako pojedinačno izgradnik u stanju smo napraviti na izvoru bilo koje blizu bušotine nešto što će izravno ugroziti to vrelo, a ovako kad se stječe komunalnog otpada, kaže što je u Nizozemskoj jeftinije, pa zato što je svijest toliko razvijenija i što se selektira, što je dobro selektiran otpad i zato je najlepije skupni otpad koji je kvalitetni. Odluka vlade Federacije BiH o razvrstavanju cesta u autoceste, brze ceste i magistralne i regionalne ceste donešena 23.2014. a s odgodom do 2018. također predviđa kategorizaciju lokalne ceste Široki Brijeg Rakitno u regionalnu, ali i kategorizaciju lokalne ceste Dužica Ledinac u regionalnu cestu i kategorizaciju regionalne ceste R420 Privali Grude u magistralnu cestu. Mi u Široki Brijeg znamo svi da imamo problema sa prometom i nemamo rješenja, možemo mi pametovati, filozofirati, okreni problem uza stranu, niza stranu, opet se vrti o istom pravcu. Yeah.